Wow, wow, wow. Kakvi podaci ljudi? Kakvi fucking podaci, ovo je nevjerojatno, idemo se malo družiti, bit će dosta kratko ovaj video, koliko je uopće sada sati, nemam pojma da vidimo 5.50, uh, ovo snimam, znači bit će oko 6.5 vjerojatno na kanalu, u 8.30 se vidimo ako ste Jumbo član, vidimo se u live streamu, bit će zanimljivo, poziv svima, poziv svima, sudjelujte na x uh, dajemo knjigu na poklon nekome, tamo sudjelujte, stavili smo novu nagradnu igru, opet ćemo imati izvlačenje, tako da na x zapratite tamo kripto teme, sudjelujte, danas smo to prije nekih sat i pol vremena. Međutim, o čemu želim pričati sada? Želim pričati o ovome. Vi koji ste ovdje dugo godina na kanalu, vi znate koliko smo mi pričali o ovome, vi znate koliko smo mi puta spominjali ovaj scenarij da će se dogoditi kad tada. Vi znate već, iskače vam, iz glave vam izlaze ti scenariji i svih ovih godina mnogi su to sve nekako zapostavljali, bavili se nekim drugim stvarima, nije im fokus bio toliko na Bitcoinu i onda sada gledam ovaj podatak. 939 tisuća Bitcoina je još ostalo na kripto 939 tisuća Bitcoina ostalo je na kripto mjenjačnicama Dogodit će se taj trenutak, ljudi. OTC Bitcoina ispod stola sve manje. Priljev Bitcoina zbog halvinga sve manji. Velikih igrača je sve više. Bitcoina nema više ispod stola, još malo pa ga neće biti. Svega je manje na kripto mjenjačnicama Šta bi se moglo događati sa cijenom u takvom jednom scenariju? Procijenite sami, procijenite sami, složite se scenarij u glavi. Mislim da je tako najbolje, da svako za sebe složi scenarij. Ja vas mogu samo pozvati da se vidimo u 8.30 večeras u live streamu.